Pozdrav svima koji me prate i oni koji će me pratiti, gledat, nebitno. Prošao je mjesec i tjedan dana od početka Kaftrija, pa eto idemo redom. Sinusi su dobro, ponekad me glava zna boljeti, ne znam da li to radi promjene vremena ili možda radi ovih tableta, odnosno terapije. Plućno sam ok, spirometra mi kazala neki dan 84, mislim da to može bolje, nadam se da će ići bolje. U periodu onih stalnih oscilacija bilo je između 70 nešto i 80 nešto, u ovom slučaju 85. Tako da se nadam da će barem 85 biti, znači to je 1% nego neki dan 84, a imajući da nisam maksimum mogao ispuhati, tako da ćemo vidjeti. Ono što sam primijetio kod pluća, desni gornji dio me povremeno zna boljeti, to me je prije znalo, ali mislio sam da će to nestati, no međutim još se ta bol javlja. To što se tiče plućne strane, što se tiče gastro strane, pa mislim da to stabiliziralo se do neke granice, nije maksimum, ali ono, velika većina je. Stolice su, pa čak bi rekao uredne, moram ići manje paziti što jedem jer neke stvari očito me potjeraju na WC bez obzira na nuspojave ili što je već bilo prije, tako da doslovno moram paziti što jedem. Što još? Noga me ne boli, i dalje mogu sve normalno raditi. Jetrene nalaze nisam radio ovaj tjedan iz razloga jer sam se cijepio 3. dozom protiv korone, odnosno booster dozom, pa s obzirom da sam nakon 1. i 2. doze imao velike nuspojave, odnosno jake nuspojave, samim time su mi enzimi i jetreni nalazi općenito zarasli, tako da sam odlučio u dogovoru sa liječnicom da ćemo jedan tjedan pauzirati i onda sljedeći tjedan, dok se sve to normalizira, da ćemo onda napraviti jetrene nalaze pa vidjeti što i kako dalje. Eto, sve u svemu, ja se osjećam ok, dobro sam, velim, jedno te glavobolje me nešto muče od sinusa, ne znam da li je to povezano sa terapijom ili ne, i gornji desni dio plućnog krila, tako da, ali sve u svemu, ono, ne bolim se, ne žalim se, tako da nadam se da će to proći. Ništa, evo jedan kratki update s moje strane, čujemo se za koji dan. Uživajte, čujemo se. Pozdrav.